Poštovani gospodine predsjedniče Dol, poštovani gospodine predsjedniče kluba Flanagan, poštovane kolege, kolegice, poštovani izaslanici, dame i gospodo. Dopustite da najprije gospodinu Dolu zahvalim za podršku koju je mojoj zemlji svesrdno pružao, posebno u ključnom dijelu procesa integracije u Europsku uniju. Dragi predsjedniče Dol, iskreno vam hvala. Zadovoljstvo mi je obratiti vam se kao predsjednik sestrinske stranke iz Hrvatske, zemlja koja je sredinom prošle godine stupila u punopravno članstvo Europske unije. Upravo je naša stranka, Hrvatska demokratska zajednica, i to od samog našeg osnutka prije 25 godina, kao jedna od svojih temeljnih ciljeva, postavila povratak Hrvatske u zajednički europski dom, Europsku uniju. Hrvatska vlada, pod vodstvom Hrvatske demokratske zajednice, stvorila je i otvorila pregovore o članstvu u Europskoj uniji, zaključila ih i potpisala pristupni ugovor. Na to smo izuzetno ponosni. Hrvatska se još privikava na prava i obveze, kao i na blagodati i izazove koji proističu iz članstva u Europskoj uniji. Najveća vrijednost članstva jest da su Hrvatska i naši građani od prošle godine sastavni dio prostora slobode, sigurnosti i prava. Napaćeni građani naše zemlje, od kojih su mnogi proživjeli ratnu agresiju, razaranja, prisilna preseljenja, danas više ne moraju strahovati za svoju slobodu i sigurnost. Stoga, upravo mi u Hrvatskoj snažno suosjećamo sa građanima Ukrajine koji su izloženi velikoj nesigurnosti zbog najnovijih događaja, posebno na Krimu. Uvjeren sam da mnogi građani Ukrajine čeznu za time da postanu dio prostora slobode, sigurnosti i prava. Mi ih u tome naprosto moramo čvrsto podržati. Ono što nas u Hrvatskoj dodatno posebno zabrinjava je stanje u nama susjednoj Bosni i Hercegovini. Brinu nas nedovoljna funkcionalnost državnog uređenja, gospodarska krhkost i položaj hrvatskog naroda, koji je jedan od tri konstitutivna naroda. Koliko je stanje u Bosni i Hercegovini ozbiljno, pokazali su nedavni prosvjedi i neredi. Napadnut i uništen je veći broj zgrada u kojima su smještene institucije države. Dragi prijatelji, pozivam vas da stanje u Bosni i Hercegovini shvatimo vrlo ozbiljno i pokrenemo procese koji će omogućiti da ta svima nama susjedna zemlja bude djelotvornije uređena, gospodarski održiva i zaista dom svim trima njezinim narodima. Bosna i Hercegovina bez potpuno ravnopravnog i zadovoljnog hrvatskog naroda nije zamisliva kao djelotvorna uređena država koja teži integraciji u Europskoj uniji. A Europska unija, koja u svom susjedstvu ne uspija biti djelotvoran motor i posrednik, ne može biti u potpunosti vjerodostojna na međunarodnoj sceni. Ključne stranke u Bosni i Hercegovini za rješavanje situacije u toj zemlji su dio obitelji Europske pučke stranke. Uključimo se, potaknimo ih i pomozimo im, jer budućnost Bosne i Hercegovine jest u Europskoj uniji. Dragi prijatelji, dame i gospodo, rezultati predstojećih izbora za Europski parlament odredit će u velikoj mjeri smjer europske politike na mnogim područjima od krucijalne važnosti naših više od 500 milijuna građana. Mi želimo raditi na boljoj Europskoj uniji za dobrobit naših građana, a na temelju našeg akcijskog programa. Naše stranke moraju mobilizirati sve svoje potencijale kako bismo ponovno bili najjača snaga u Europskom parlamentu i imali predsjednika Europske komisije iz naših redova. To smo dužni svojim građanima, ideji zajedničke Europe
i našem dugogodišnjem predsjedniku, pokojnom Wilfredu Martensu, koji će sutra biti posmrtno odlikovan za njegov izvanredan doprinos jačanju Europske pučke stranke i promicanju vrijednosti naše stranačke obitelji. Hvala vam na pozornosti.